Dobro jutro tugo, ti si vina ti do sa, okreni će na jugo. Velikan hrvatske glazbene scene Oliver Dragojević napustio nas je 29. srpnja 2018. godine. Nenadmašan glazbenik obilježio je 50 godina hrvatske glazbe. U svojoj prebogatoj karijeri nanizao je čitav niz velikih festivalskih i diskografskih nagrada, te brojne hitove i antologijske pjesme. No kako kažu svi oni koji su ga poznavali, napustio nas je te nedjelje prije svega veliki čovjek. Pjesma i more neprestano su se prožimali u Oliverovu životu, a posebno pamtimo emotivne trenutke oproštaja njegove obitelji, prijatelja, suradnika i tisuće građana u Splitu i Vela Luci, kao i dirljive riječi Zlatana Stipišića Džibonija. Svome kapetanu. Da je sve kako treba. I da je svo ovo more samo za te. Lipo li je, lipo li je. Na lažini suvoj ležat. Pa ja mislim na sve skupa, Oliver se okrenio, rekao bi mi, daj pustite me na miru, to stvarno i to njega bi ja očekivao i zna da bi tako napravio. On vjerojatno se gori s neba rugao eto na taj ispraće, rekao je pa šta činite ljudi, tu stvar, ali eto, mislim da mu treba biti puno srce. I tamo di je, što su ljudi pokazali, što je on značio njima. Tek tad sam shvatio u stvari što je Oliver bio. Jer on je bio moj prijatelj. Bio je moj obiteljski prijatelj, ne znam. Proveli smo puno ljeta zajedno. Mi smo pričali o poslu, o tih naših druženja 2%. Znači, mi bi se u ta 2%, ono što smo imali poslovne suradnje, dogovorili. Mogu i pričati do sutra možda o tome svemu skupa, ali to je moje jedno razdoblje života koje će mi zavijek ostati u sjećanju i stvarno sam eto sretan što sam ga poznavao. Visini kada sunce bez pristanka nama sije i da ništa na tvom nebu i na moru pisno nije. Pođemo. Stvarno bio sjajan muzikant i muzičar. Muzikant, to je riječ koju mi koristimo za nekog koji je izuzetno baš nadaren, ono, ima tu neku crtu i on je bio taj. Recimo, nije bio gitarist, ali mogao odsvirat uvijek. Ono, i onda je rekao, pa ti si to naučio? Kaže, pa našao sam si. Tako da imao je taj neki, ono, ne znam. Mene je uvijek fascinirao, od kad sam bio klinac i od kad sam počeo surađivati s njim, uvijek sam ga gledao ko, ono, u nešto što ne mogu posumnjati, ono. Ta neka sloboda i glazbenička i nešto čem je on stremio uvijek. I što smo skupa, imao sam sreće da smo skupa neke stvari i kako se kaže, sanjali do sanjali. Baš ono, da sviramo u Sydney Opera House i da dođu ljudi obučeni u smoking i sjede i čekaju i mi krenemo gale. Oliver prije svega bio jednostavan čovjek i to je pokazivao primjerom. A kad mi dođeš ti i osmijeh vratiš mi sva patnja i bol života moće proć. Prvo,
moram reći, puno sam volio tega čovjeka. I kad se sjetim njega, puno mi fali. Sve se nekako to događalo spontano i nekako kad on počeo češće dolaziti u Velu Luku, nas je more zbližilo. Ljubav prema moru, prema udičarenju, prema ribolovu, to nas je prvo spojilo. A kasnije glazba došla sama od sebe. Sjećam kad bi dolazio u Vela Luku s brodom i onda s Hvara se prebacimo mi tamo prema Vela Luci i vidim jedan brodić se valja, onda je kraj proizda. Ja gledam, ovo je Oliver, ne može biti drugo. Normalno, sjedi na krmi broda ovako štap i lagano iza svira glazba i on lovi ribu. I on je satima mogao tu sjediti u nekom svom miru, u svom razmišljanju, sa svojom glavom. Vjerojatno ga je to na neki način oplemenjivalo i napravilo onakvim kakvi je. Od Olivera puno tega. Puno tega sam naučio i uvijek sam mu se divi kako tako veliki čovjek može biti normalan, kako može biti skroman i kako može biti baš ono prijatelj i prijateljski prema svakomu čovjeku. To me kod ta osobina kod njega mi je vrlo, vrlo značajna i divina. Za svoju dušu s morem bol podilit ću. Oliver je pjevač koji bi se spustio po danu, znači u grad. Bez ikakvog problema, pričao s ljudima, družio se s ljudima. Nije nikad imao nekakva opterećenja tipa veličine njegove. Oliver je čovjek kojemu je mobitel bio u telefonskom imeniku. Znači, njegov broj je bio javno u telefonskom imeniku. To ja ne znam ko, s obzirom na popularnost od ovih, recimo, današnjih ljudi, počevši od glazbe do politike, ko ima broj u telefonskom imeniku. Jer ljubav je moja kamenje, breme i znamenje. On sam je bio ekstremno talentiran, imao je taj nerv i nemiran, taj neki uvijek je tražio nešto i volio je muzicirat, volio je svirat i bio je super prema drugima. To je ono, to je neko baš veličina. Šta je, nije bio samoživ i tako, šta je nama lijepo, uvijek je bio onak zaštitnički prema nama. A još dodatne te stvari šta je uspio i s Runjićem i sa Džibom i za Jure Stanić, Vinko Barić i tako dalje. Lijepe suradnje imati s ljudima, pa ne znam, evo, što se tiče orkestralnih varijanti sa Bjelinski pa ja. I to su prijateljstva neka kroz glazbu. Jedno od prvih takvih prijateljstava bilo je ono sa skladateljem Zdenkom Runjićem, čijom je pjesmom Pizza Feraj debitirao na Splitskom festivalu 1967. godine. Galebija, Skalinada, Cvit Mediterana, Oprosti mi pape, Čaj život Vengo fantažija i Malinkolija tek su neke od vječnih pjesama koje je iznjedrila njihova više desetljetna suradnja. Tajna njihova uspjeha zasigurno leži i u sjajno odabranim stihovima pjesnika, gdje po broju napisanih tekstova valja izdvojiti Jakšu Fiamenga te Momčila Popadi. Spomen Olivera odmah u biti zaziva neka duboke osjećaje, neke duboke misli na jednog velikog čovjeka koji nas je napustio, ali će ostati uvijek u nama. U mom slučaju to su neka poznanstva, privatna, poslovna, koja su u biti nagomilala hrpu emocija. Ja se sjećam nekih 1979. godine njegove fenomenalne turneje Oprosti mi pape, gdje je on počeo puniti dvorane, gdje su ljudi bili u čudu da neko sa tom interpretacijom dalmatinske pop šansone, pop glazbe, u biti počinje jednu veliku karijeru. Svjedoci smo jedne od najvećih karijera, možda i najveće na ovom prostoru. Prilično je lako zaključiti koji su ključni trenuci Oliverove karijere. Onaj prvi bio naravno
početak suradnje sa Zdenkom Runjićem i onaj niz antologijskih skladbi koje su ovaj dvojac cementirale kao ultimativnu figuru dalmatinske šlageristike ili dalmatinske šansone. Ona druga točka je nastala početkom 90-ih kada je Oliver otkrio neka svoja nova svitanja, kada je počeo surađivati sa nizom novih autora, mladih autora, kada je počeo surađivati sa Lukijom, sa Džibom, sa Harijem. Cilega života ja sam ti, ja samo nju, da do njenog srca nađem put. Cilega života, moje tilo je bez nje, kad sviće bez vode. Ja sam imao sreću da je te godine Zdenko Runjić, 1993. Jedan uspješan kompozitor i jedan uspješan voditelj Splitskog festivala odlučio cijeli Splitski festival snimati kod mene u Rokoko studiju u Zagrebu i imao sam uvid u sve pjesme koje su se te godine spremale i dešavale. Među njima je bila i jedna pjesma, jedna u tada, u tom trenutku jedna malo nepredviđena suradnja mladog Džibonija i Olivera. To je bilo jedno od najljepših i najugodnijih snimanja i najkraćih snimanja. Kad imate Olivera u studiju, to traje jako kratko. Znači, Oliver je gađao emociju iz prve. Oliver je pjevao tekstove kao da ih je sam pisao. I to je ta njegova uvjerljivost koja se prenosila kroz pjesmu. Niko od nas koji smo bili tada u studiju nije bio svjestan da snima možda sigurno najveći hit u Hrvata svih vremena, Cesaricu. Divna, divna, divna sjećanja. Upravo je u znaku Džibonijeve skladbe Cesarica i Olivera kao laureata velikim dijelom prošla i prva dodjela Hrvatske diskografske nagrade Porin 1994. godine. Kad mi odeš ti, s kime se smijati, s kime sve radosti dijeliti. Mislim da je ta faza, mogu se sigurno ono 100% kazati da je čak možda i uvjerljivije od one prethodne. To možda djeluje kao blasfemija onako na prvu, ali Oliver je u nekom nastavku tog svog zanosa nakon 90-ih uspio ono što je malo kome do tada uspijevalo. Uspio je dakle pomiriti sve svoje temeljne kvalitete, ali i odraditi na određeni način simboličan dug prema svemu onome što je volio. Dakle, on je volio i jazz, i Rea Charlesa, i Stevie Wondera, a na cijelom nizu albuma koji su objavljivani u posljednjih 10 godina, pokazao je da je apsolutno na tih sa tim skladbama, sa tim materijalom, ali da je u Antigelu, Alanu Bjelinskom i nekim drugim vrijednim autorima i suradnicima ponovo otkrio sebe i, nažalost, kažem opet nažalost, taj blistavi niz je prekinut, međutim ja vjerujem da je u arhivama ima još ponešto, ali također duboko sam uvjeren da će te pjesme još dugo, dugo živjeti, jer doista one su Oliverov trag u beskraju. Sve bi da, da si tu, bar jedan tren da viš nas bude, da ti pratim trag u beskraju, sve bi da, da si. Trag u beskraju Oliver je ostavio i na Splitskom festivalu, čiji je postao svojevrsni zaštitni znak. To je stvarno jedan od rijetkih pjevača koji me nikad nije pitao ko pjeva u toj večeri. Nego mi samo odgovorio dolazim ili ne dolazim. Ali znao je prepoznat kad treba i kad mu se nije dalo. I kad mu to pričinjavalo stvarno, sjećam se jedne godine, imao je temperaturu, ja mislim da je to bilo na večeri Jaše Flamenga, gdje je on odmah bez ikakvog razmišljanja i pogovora rekao normalno da sam tu. Tako da s njim je bilo jednostavno stvarno funkcionirati. Sve će zvijezde s tobom leći, pune tajni putovanja.
sjećam se kad smo pričali za nastup na Splitskom festivalu, on i Hauser, po meni je ono jedan od mojih najdražih nastupa, znači na Proporativi, prva večer Splitskog festivala. Mi smo se to dogodili vrlo jednostavno i bilo je ono prvo kao, ne znam, grad, Split, ovo, ono, na kraju, mislim, je ispao odličan koncert. Njemu se to stvarno svidilo i evo, danas smo mi svi sretni, ja baš pričam sa suprugom Vesnom, njoj isto to je jedan od najdražih koncerata, nekako bio je opušten. Pismo moja, leti mi do nje i šapni joj riči najviše. Kaže se da je Oliver kozmički dalmatinac. Svojim neizmjernim glazbenim talentom i nepogrešivom interpretacijom s lakoćom je ulazio u srca ljudi, glasom slikao Dalmaciju i Mediteran, a samim time postajao i dio njegova identiteta. Bile dosta godina gdje smo se nas družili i ja sam se isto bavio glazbom i tako, ali se nikad nisam usudio njemu reći da radi neke pjesme, jer ko glazbeni sam bi svjestan njegove veličine i gdje sam kusam odnosu na njega u glazbi. Tako da sam imao uvijek nekakvo strah, poštovanje prema njemu i nekakvi, stvarno strah neki ću pokazat mu i tako. Međutim, kad sam vidi kako smo dobri, kako je on prijateljski i kako želi pomoći u svemu, ja sam se usudio i pokazao sam mu jednu pjesmu. Donio sam mu note, malo sam mu to prosvira i tako govori, Vinko, ovo mi se čini dobro, ali nema, trebamo ovo odraditi kako moramo. Idemo u studio, napravit ćemo jednu demo snimku i vidit ćemo da način smo i kako će to sve skupa zvuči. Sjećam se jedan put, band se družio dosta sa nama kad smo snimali album 2-3 riči i zove ban jedno popodne nakon jednog noćnog druženja u nekom kafiću onako iza frkancije nakon studija zove ban, kaže Tomo, ima jednu pismu za Olivera, aj poslušaj na telefon. I ban mi opjeva pjesmu koja je bila Ruzinavi brod. Kaže, evo pjesma za Olivera, aj dobro dođi večeras pa ćemo to malo uz klavir. On je došao na večer, Oliver je sjeo za klavir, tu je bio Remi Kazinoti i ja malo za pult. I ban prezentira pjesmu i govori, Oliver, ovo je fantastična pjesma. Govori, Albane, ovo je za tebe. Tako da on nikad nije u nijednom trenutku, šta ja znam, sad vidio, sad je to dobra pjesma, super, sad ću ja to otpjevati. Naravno da me on spoji sa kasnije našim velikim prijateljem Remije Kazinotijem i koji nažalost to nije s nama, ni on. I on je to sve skupo organizira, Remije napravi aranžma, išli smo snimiti u studio Tome Mrduljaša i ispalo je jako lijepo, bili smo zadovoljni, to je bila pjesma Zemlja dide mog. I od tada je na isti način smo sve ove godine, to je bilo 91. i 92. godine kad smo napravili taj tu snimku, prvu pa do dan do prije dvije godine, sve smo na isti način radili te pjesme. Ja napravim pjesmu, pošaljem Remiju note i nekakvi vokal info uz gitaru, Remi napravi aranžma, ja njega zazovim, dođe i on, to je interesantno, dođe u studio, nikad nije čuo pjesmu, nikad nije to probaj sve. I Remi mu pusti, on malo uzmi onaj notni papir, idemo snima, ma čekaj, di ćeš snimat, ono, malo se, ma idemo snima, ne može. I on to tako od prve odradi, od pjeva, ko da čita note, to tako zvuči lipo. Ti si moj sad, zvijezdo daleka. Od njega se moglo puno naučiti. Mogle se naučiti, ne znam, kako živi život, a da da uživaš u svom poslu. Primjer, Oliver je, njemu je stvarno život bio glazba. Oliver nije radio svoj posao, njemu su svi koncerti bili koncerti gdje bi on uživao u tome. Bilo je večeri kad bi Oliver nakon koncerta koji je otpjevao 3 sata sjeo za klavir i pjevao do 5 sati ujutro. To su bile nevjerojatne stvari. Ja nisam bio prisutan jedne godine, su bili u nekom restoranu, čini mi se, negdje prema Rijeci. To su mi pričali momci iz benda. I sad tu su došli na ručak, a kažu ovi, a mogli ste nam kao malo zapivati. On govori, dobro.
izvajali su na parkiralište instrumente i učinili koncert. Mi smo bili baš ono intimno, spontano, kad bi se našli u mojoj vikendici i onda došli bi na prijatelje iz Splita i Reme i Edo Bralić i sa svojim obiteljima, tako pa bi malo ono, baš ono po lušku, ne puno, ali koga i malo više. Ali ova. I onda kad spontano dođu klavijature, kad spontano počne pjesma i kad on pjeva iz gušta, dobro, on uvijek pjeva iz gušta. Tu smo bili kao teniski prijatelji, jel, partneri, odnosno ne prijatelji, gdje bi igrali uvijek protiv njegove dice i imamo jedan tu veliki uspjeh, nismo nikad uspjeli dobiti, jel. A to je bilo najgore kod njega što ne može dobiti, jer on je mora svaki sport dobiti, on bi igrao to do neizmoglosti, jer te mora dobiti u nečem ili kartama, balotama. Hvalan kasu igrač, nije mogao ništa pogoditi, ali dobar je bio, odličan je bio. Oliver, ono, meni pojam Olivera je glazba, more, ljubav. Mislim, tu smo se savršeno razumili i tu smo bili na istim putu i zbilja, to je, nema, kod njega nema kalkulacija, nego ono kakav je takav je. Nema da će ti sad, nikad te neće zeznu. Ako ti je nešto obeća, to je gotovo. Ako ti je reka ne, onda nemoj, nećeš ga nagovoriti. Malo je bit tvrdoglav u nekim stvarima. Što on što vam obeća, to bi vam bilo ono, amen Bože, to je to i gotovo. Od toj njegove tvrdoglavosti izlazili smo prije jedan restoran i sad smo tu večerali, bila je dan iza Nove godine i svirali su neki naši isto poznanici i on je u jedno doba došao, rekao, ajde maknite se, idemo, ja Remi Edo, ja govorim, dobro, što ću ti, ja ne sviram, a govorim, ti pivaš, ajde. I tu večer smo pivali, ne znam, par sati je traja taj koncert. Tako, ljudi su bili oduševljeni sa tim svim i onda on rekao ovom vlasniku, govori, rezervira nam termin i do godine smo ti tu. I sad, prošla je ta cijela godina dana, ja računam, ono, to je rekao u nekom afektu, zaboravio to. I sad je on tu godinu sljedeću svira, negdje za doček i vraća se prvoga i zove u sedam uri. Edo, di ste? Di ste ti, Remi? Ja govorim, kao, zašto je ovo nas doma, ono, ne ide nas se nigdje. Pa smo obećali čovjeku da ćemo doma, moramo otići tamo. I opet smo otišli tamo i opet smo skoro cijeli koncert, taj njegov par sati, 4-5 sati, napravili muktel. Budi doma, joju dobro, budi hramar ka ne zlo, budi zvijezda njenog neba, to je ljubav. Ako voliš ovu ženu, duet sa Željkom Bebekom, za koji su osvojili Porin za najbolju vokalnu suradnju, posljednji je hit Starog morskog buka. Dobitnik je brojnih diskografskih nagrada i priznanja, među kojima je i Porin za životno djelo. Ja, evo sad, taj naš neki glazbenički život poslije Olivera je takav da stvarno se trudimo te neke pjesme. Meni uvijek Magdalena predstavljala ono veliko, to mi je bila velika pjesma. Nije mi ništa manja od Summertime, od George Gershwina ili ne znam, Autumn Leaves, tako dalje. Ja mislim da su to velike pjesme, da mi nismo dovoljno osviješteni i da nedovoljno to veličamo, ono, i tražimo nešto uvijek, nešto bolje, a zapravo već u Oliverovom opusu imate jedan. Nokturno, koji je harmonijski, metrički, strahovit, koji je tekstualno Jakša Femengo, ona, pjesnički. I većina tih pjesama ostavljate samo, ništa nova. Te neki baš ono, ne velike, nego ogromne pjesme, to su takvi tekstovi, ono, ništa nova. Ništa nova, ništa nova, poslije fešte kisnevala. Ono, strahovito, to je baš strahovito. Mislim da nismo mi dovoljno, da ne čuvamo to dovoljno. Pa evo, ja se trudim to nekako reći ljudima, evo, ovo je vrh. Oliverov neizmjeran glazbeni talent i nepogrešivu interpretaciju, pjesme, emociju i životnu jednostavnost pamte generacije ljudi iz Hrvatske i ovih prostora. U Veloj Luci prima je nagradu za životno djelo. U kulturnom centru puno svita, u zvanici, to bude obično ono na dan općine kad dođu političari, kad je sve dadu se javna priznanja. I sad njemu uručili nagradu za životno djelo i sad on mora nešto reći, jel? Izašao je ovamo i sad ono poče govoriti, sjećam se kako smo se ono bavili mi turizmu prije, kad sam bio mali. Kad sam bio mali, dolazili su
ljudi, onda bi neki seljak ima tovara i ovaj bi se došla slika sa tovarom, a sada dolazu se slika sa mnom. I to su njegove riječi. Mislim, na svoj način, na svoj račun se zna smijati, zna se šaliti, tako nije bi stvarno opterećen. Ima jednu spontanost koju kobilo nas nema. Dakle, spontanost, kad je nešto rekat, jer baci bazu, ono, to bi njemu jednostavno izletilo i uvijek je bi interesant. Znali smo se smijati baš. Jedno smo se vozili iz Vela Luke, smo se vozili u Korčulu, Oliver Bilinski i ja. I to je isto zgodna priča. I ja vozim Renault Kangoo, vozim, a Alan sjedi napred i snima, ono, s kamerom. I meni Oliver govori, kao, ajde zakoči naglo, mislim, ko dijete, neko. I ja zakočim naglo i Alan odleti, kamera odleti preko cijelog žajba i Alan neko, kaj, a Oliver smije, ono, mislim, i fora. I onda smo kasnije gledali tu snimku kako je kamera odletela i ono. I to sve onak, može biti djetinjasto, a u današnje vrijeme kad gledam može biti genijalno. Tako da je baš ono, može ti biti drago šta je u životu, na kraju se sve svede na to. Trči vrime, cvili mašta, traje ljubav pusta, siromaška, šaka suza, priča smija, čaje život vengo fantažija. Šaka suza, priča smija, čaje život vengo fantažija.